Od 150 domaćinstava na Manjači dobilo je vodu. Izgradnjom 1.100.000 maraka vrijednog vodovodnog podsistema Vulini, vodom je snabdjeveno više od 90% stanovništva Manjače. Voda iz česme u vlastitom domu za Božić je znak velike radosti. Skupljena kišnica i napajanje stoke iz bara od danas u prošlost. Sisterna ma gonili tako s vremena na vrijeme. Kad je suša zbilja, patili smo sa lepo. Znači puno. Puno znači. Patili smo se za vodu i stoku i sve, patili smo se. Izgradnjom i puštanjem u rad vodovoda u selima Lokvari, Sladojevići i Dujakovići voda je stigla na česme gotovo 90% stanovnika Manjače koji su u sastavu Banjalučke opštine. Ipak jedan dio projekta ostao je nedovršen. Još 30 domaćinstava čim završimo booster stancu koju moramo započeti već u narednih 10 dana, jer smo sredstva što se tiče grada, grad je već obezbijedio 50.000 maraka. Treba napomenuti da banjicu vučemo sa 367 metara nadmorske visine na preko 1300 metara. Dakle, to je ogroman jedan posao. I za kandidata vladajuće koalicije za gradonačelnika Banja Luke vodosnadbijevanje domaćinstava u svim dijelovima grada ostaće prioritet. Ima još područja grada Banja Luke i ovdje na Manjači i na području Kanjona i na području prema Prijedorskoj opštini i česme i još nekim drugim mjestima gdje treba da se radi voda i to će svakako biti prioriteti u narednom periodu. Za 1.100.000 maraka Božići su prvi put dobili vodu. Ovim su dijelu Manjače koji pripada Banja Luci obezbijeđene sve komunalne usluge. Mjesto koje je u vrijeme bivše države bilo mjesto sa kojih su mladi odlazili, danas je simbol razvitka i mjesta boljeg življenja, tvrdi predsjednik Srpske. Evo na neki način je vraćeno upravo ovih godina u Republiku Srpskoj i kroz Republiku Srpsku sebi, svojim ljudima i to je glavni cilj koji smo željeli i htjeli da ostvarimo ovdje. Da bi voda stigla u česme svih domova na Manjači, potrebno je izgraditi još 10 km vodovodne mreže. Sve je to samo dio projekta vodosnadbijevanja seoskih područja u Banja Luci vrijednog preko 13 miliona maraka.